Tražim te čitav dan. Ostavi to, blagdani su. Moram to završiti. Pametnije bi ti bilo da si ukrasila ured kad si već tu cijeli dan. Nije mi do veselja. A i imam toliko posla da ne mogu čekati dok prođu praznici. Nećeš zaboraviti Nikolu ako radiš po cijeli dan. Hoću se riješiti svih obaveza, jer više ne znam za sebe. Jučer sam skoro ozlijedila Doru. Kako? Stavila sam šalicu s čajem na mjesto na koje nisam trebala i Dora ju je dohvatila i prolila po sebi. Sve okej, nema opeklina, ali... Ajde, dođi kući, bar za Božić. Ti baš iz svega pokušavaš izvući svoju korist. Kako nam je bilo lijepo u Argentini kad smo bili zajedno. Kada sam platio onom nespretnom klaunu da se obuče u Djeda Mraza i spusti kroz dimnjak. Čovjek se sad polomio. Neka je, otišao je kući s gipsom, ali i s dolarima u džepu. Meni je bilo najljepše na godine kad si zatrpao cijelo dvorište umjetnim snijegom. Kad smo radili Snjegovića. Umjetnog Snjegovića. Da. Sjećam se i tvojih i maminih svađa. I onda smo one godine bez nje. Zato ove godine nas dvoje možemo imati savršen Božić. Bolje da ne dođem.